kafiću naletio sam sasvim slučajno. Djevojka mi je rekla da postoji dečko u Belom Manastiru koji se samo inicijativno prijavio na NBA draft. Zamislite, na NBA draft iz Belog Manastira. Koliko to nevjerovatno zvuči. Odmah na upoznavanju osjetio sam sportski duh kod Filipa. Osjeti se to, sportaši to znaju prepoznati. Jednostavno vidite da se radi o čovjeku koji razumije sport, koji voli sport i koji radi na tome da postane bolji. Filip je sportaš kojeg svatko treba, on je pokretač u timu. Svatko tko je sudjelovao u timskim sportovima reći će vam da svaki tim treba baš takvog jednog igrača. Takav duh koji Filip posjeduje. Bez obzira na njegove tehničke sposobnosti ili talent, definitivno igrač koji zaslužuje svoje mjesto u košarci i definitivno igrač koji treba priliku. Od 6. do 13. godine sam trenirao nogomet, onda sam brzo izrastao, pa nekako sam počeo se baviti košarkom, sve me to više privlačilo, zanimalo. Ima se da jedan period sam trenirao i nogomet i košarku nekih pola godine, a znalo sam dobro da sam bio po 5-6 sati na treninzima, ja sam obavio trening na nogometu, poslije toga još trening individualni sa jednim trenerom nogometnim, poslije toga još na košarku. Tako onda je to bio onako malo intenzivniji period. Kad sam trenirao, onda sam se nakon toga odlučio na košarku. A uvjeti, ok, nije sad nešto posebno, ali s obzirom kad gledam i neke druge klubove i uvjete, sasvim solidno. Mada mi kao seniori nemamo baš svaki dan trening, ali onda ja svakako uskačem, ne znam, rukometašicama, odbojkašicama u termin nekad sa strane treniram kad god mogu ili tako, pitam domara kad ima slobodnih termina, tako da otprilike od uvijek sam se i želio prijaviti na NBA draft, to mi je bilo neka dječački san. Došlo je to vrijeme prijave, negdje oko 3. 4. mjeseca su rokovi za prijavu, tamo sam poslao zamolbu, oni su mi vratili tu povratne informacije, feedback koje sve šta trebam napraviti, ispuniti proceduru. To sam sve napravio i ispunio sam uvjete za prijavu za NBA draft. Obično se to sve prijavljaju profesionalci, eto ja sam možda i, ne znam, ne bi se usudio reći jedini u povijesti, ali sigurno u zadnjih 10 godina jedini koji se prijavio iz amaterske lige za NBA draft. Nije mi bilo strah i većinom su mi svi prijatelji iz Osijeka, iz Belog, iz okolice, svi koji znaju da igram košarku pružili su mi podršku, iako je bilo nekih ružnih komentara na internetu. Nije sad što se radi o meni, nego tužno je to kad budu ružni komentari, jer ja ću uvijek podržati neku mladu osobu kada teži ka svojim snovima, ne samo u sportu, nego i u obrazovanju, kulturi, bilo gdje. Mislim da je u Hrvatskoj, evo sad što se to vidi na rezultatima reprezentacije, mislim da se jako se otpisuje se lako igrače. Znači, već ako nisi sa 17 godina na nivou kao Luka Dončić, ako ne zabiješ 23 poena, da si već otpisan kao škart. Znam i brdo igrača koji su sa mnom igrali u Osijeku, znam neke igrača koji su sa mnom igrali, protiv njih sam igrao na državnom, iz CD Viteci, ne bili su na širem spisku reprezentacije i tako dalje, sad igraju u istim ponižnim rangovima kao ja ili su prestali sa košarkom, a to je sve zato što prelako se odustaje od igrača nakon 17-18 godine. Moje rješenje je da se uvede neka pravila, prvo kvota za sve strane igrače, da
možda klubovi mogu imati maksimalno jednog stranog igrača, da se više forsiraju i mlađi igrači i domaći, sigurno da bi liga dobila na kvaliteti, a time bi profitirala reprezentacija. Prečesto se naše klubove dolazi ti neki sumnjivi Amerikanci, umjesto da se forsiraju domaći dečki i tako. Evo sad konkretno znam da u Slovačkoj ligi svaki put Slovak mora biti na terenu. Ima dosta u europskim ligama, postoje te neke kvote, barijere. I recimo nakon drafta, evo dobio sam, kao što sam rekao, zainteresirani su klubovi bili iz Austrije i Švicarske, dok evo nije nijedan klub iz Hrvatske rekao makar ovaj dečko se želi trud, ja mu dati priliku makar za mjesec dana da nešto vidi, da ima o čemu se radi, ali eto. Niti jedan? Da, niti jedan. Ne mora biti ni prvoligaški, nego i iz neke niže lige nijedan se nije javio. Pa mislim da nije sad to samo jedna stvar što u hrvatskoj košarci ne valja. Prvo to što se lako, da nazovem, škartira te mlađe igrače sa 17-18 godina već, što sam rekao. Druga stvar što isto pa i u Hrvatskoj postoje te veze, nepotizmi i u seniorskoj i pogotovo u mlađoj košarci, u mlađim selekcijama, to sigurno ima. I to znam kad igrao sam u Rijenosnicama Osijek i znam zbilja, samo su trenirali vrhunski igrači, ali nikad nisu dobili poziv u reprezentaciju, dok su, neću sad imenovati, ali pozvani dosta sumnjivi igrači. Ima dosta sportaša nas koji imamo radnu etiku podjednaku ili čak možda i veću nego što su imali, ne znam, neki sportaši što smo odrasli na tim pričama, ne znam, Dražen Petrović, Cristiano Ronaldo, Mohamed Ali, bilo koji. Znam recimo jedno ljeto, mislim da je to bilo između 2. i 3. razreda srednje, imali smo pripreme, ljetovani, u treningu smo imali u 7 ujutro, a ja sam tek prvi vlak za Osijek imao u 5:40, pa sam se dizao to cijelo ljeto oko pola 5. Nekako cijela srednja škola mi prošla u tim treninzima, ujutro se ustaneš, odeš na trening, vratiš se u školu, onda popodne isto na trening i tako da... Danas si prvi na trening, danas smo došli sat i pol vremena ranije, ti si došli se zagrijavati, uvijek dolaziš? Da, uvijek prvi, volim se uvijek dobro zagrijati, sve napraviti, svoju rutinu što trebam napraviti prije utakmice i sigurno da radna etika igra veliku ulogu. Nekako svi smo mi odrasli na nekim pričama, samo je nešto jako moraš želiti, uspjećeš, svi smo rođeni jednaki i to. Prema tome da se to računa ja bi uspio, mislim. Ali ipak to nije tako. Ne znam koliko ja god trenirao, ne mogu ja sad nikad skakati ko Russell Westbrook ili da sam visok 2,10, ne bi imao bi sigurno veće šanse nego sad što sam 1,94 m. Tako da dosta toga igra i nekako i genetski i talent. Sport ima moć da promijeni svijet. Ima moć da inspirira, da ujedinjuje, govori jezikom koji svatko razumije, daje nadu. Sport ne poznaje rase ni uvjerenja, sport je univerzalan.